Poštovane gospođe i gospodo, dragi gosti, prijatelji i mještani s Prizivojne, želim vam dobro večer i dobro nam došli na tradicionalni godišnji koncert Kuda Šokadija s Prizivojna. Ovaj koncert organizira se kao dar svim mještanima i ljubiteljima folklora i tradicije, te kao prigoda da se kroz pjesmu i igru pokaže rad i djelovanje našeg društva. Kao i svih ovih godina, pa tako i kroz 2023. godinu, Kud Šokadija vrijedno je radila na promicanju kulture svoga kraja i svoga sela. Sudjelovali su na brojnim smotrama folklora, pjevanja, na brojnim kulturnim manifestacijama, promocijama, događajima,
Ugostili su i neke skupine iz drugih krajeva domovine, te aktivno sudjelovali u društvenom i kulturnom životu naše općine. Večerašnji koncert je tek mali dio koji su kroz godinu izvodili, ali sasvim dovoljno da svi večeras budemo radosni i ponosni. Prije početka koncerta pozivamo predsjednika KUD-a Šokadija, gospodina Hrvoja Glavačević, te župnika Ninu Pericu i načelnika gospodina Josipa Jakobovića da nam se obrate s nekoliko riječi. Hvala Isus i dobroveče svima. Dobrodošli na božićni koncert KUD-a Šokadija Strizivojne u ovoj jubilarnoj godini kada slavimo 50 godina neprekinutog djelovanja. Na večerašnjem koncertu biti će izvedeno 8 točaka, kako bi se to reklo. Od toga 7 točaka izvesti će skupine iz Strizivojne. Umjetnici, čuvari baštine, glazbeni talenti, ukupno preko 100 izvođača. Molim vas, pozdravimo ih svi zajedno. Jedna ali vrijedna gostujuća skupina iz jednog vrijednog i vrlo uspješnog KUD-a. Pozdravimo žensku pjevačku skupinu KUD-a Tomislav iz Donjih Andrijevaca. Također pozdravljam predstavnike prijateljskih KUD-ova, predstavnike SAKUD-a Đakovoštine i grada Đakova, predstavnike svih udruga Strizivojne i okolice, predstavnike općinske uprave na čelu s gospodinom načelnikom, predstavnike institucija državnih poduzeća i ustanova, gospodina veličasnog župnika, pozdravljam snimatelje obitelj Mihić iz Gundinaca i pozdravljam sve gledatelje iz Strizivojne, a posebno iz okolnih sela, da nije svih vas ne bi vrijedili na ovaj koncert održati. Uživajmo u koncertu, a sada gospodin načelnik. Hvala Hrvoj. Dobro večer svima. Ja bih iskoristio, budući da smo još u ovom božićnom vremenu, da vam svima čestitam i Božić i uspješnu, zaželim uspješnu i sretnu novu 2024. godinu svima vama, ali i prvenstveno našem KUD-u koji obilježava 50 godina svog postojanja, tako da evo, kao što je Hrvoje rekao, prva manifestacija, želim vam još puno godina uspješnog rada, a ovu godinu želim da okrunite onako kako ste radili proteklih godina. Znam da ste svi došli tu gledati vrijedne i naše KUD-ovce, tako da ja neću dužiti, još jednom sve čestitke svima i predajem riječ župniku. Župnik mora biti najkraći, ja sam toliko već ovih dana govorio, još jednom ću čestitati svima, reći sretan Božić i uspješnu novu godinu 2024. Rekla je Nora da je ovaj koncert dar. Zove se Mir, Zlato, Tamjan, to su darovi koje pastiri donesoše Isusu, a vi nama želite ove večeri dati dar, pa uživajmo u ovome daru. Pozdravimo jednim velikim pljeskom članice i članove KUD-a Šokadija, koji će nam izvesti splet slavonskih pjesama i kola. Ide jesen, ide gospa, ma, ide jesen.
Ushara Ivana,
Večeras su s nama i otpjevačka pjesma Dubine, Reci Mario, Te nek živi ljubav. Istovremeno ću najaviti i naše gošće iz Donjih Andrijevaca, koji će nam također izvesti prigodan program. Kut Tomislav iz Donjih Andrijevaca osnovan je 1939. godine, te od tada bilježi brojne uspješne scenske prezentacije lokalne kulture. Ženska pjevačka skupina iz Andrijevaca uspješno izvodi i interpretira širi repertoar tradicijskih pjesama Slavonije, Baranje i Srijema. Stručna suradnica i voditeljica skupine je etnologinja Marija Gačić. Večeras će nam izvesti pjesmu Divica Marija sina porodila i O pastiri vjerni čuvari. Thank you.
Yeah!
Thank you.
Članovi tamburaške sekcije Kuda Šokadija, a nakon njih uživat ćemo u pjesmama koje će nam otpjevati ženska pjevačka skupina Druge. Bože.
Thank you.
Dječja folklorna sekcija, vrijeme je da pogledamo njihov nastup. A nakon što nas oni razvesele, isto to će napraviti i muška pjevačka skupina Strossmayer s nekoliko pjesama. Thank you.
Matin chula, jure sa.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Amen.
Moja reto zakmi doći, ma moja reto.
Ovo je bilo sve što smo vam za večeras pripremili. A nadam se da ste i uživali u našem programu, te da ćete i dogodine biti naša vjerna publika. A sada, kao što je red i običaj, malo ćemo se strpiti dok vrijedni članovi društva pripreme sve za domjenak koji slijedi i na koji ste svi pozvani. Hvala vam još jednom i svima vam sretna i uspješna Nova godina.